Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u Dnevnik. Evo što danas donosimo. 460 km na biciklu u spomen na poginule hrvatske branitelje. Četvorica virovitičko-podravskih biciklista iz Voćina se uputili u Knin. Jeftinije karte za vlak za nadolazeće Rokovo. 40% popusta od redovne cijene za sve povratne karte prema Virovitici iz Hrvatske i Slovenije. Započeo 13. Ferragosto Jam. Tisuće posjetitelja u 4 dana uživat će u glazbenom spektaklu na Orahovačkom jezeru. Kako bi dan pobjede i domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja dočekali u Kninu, simbolu hrvatske pobjede i oslobođenja, četvorica biciklista iz Virovitičko-podravske županije odlučili su prijeći 460 km dugu etapu i tako odati počast svim hrvatskim braniteljima koji su sudjelovali u Oluji. Na taj put krenuli su iz stradalničkog mjesta Voćina i tako povezali dva simbola o domovinskom ratu. Mjesto stradanja, ali i mjesto veličanstvene pobjede. Svoj doprinos obilježavanju 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja tradicionalno već petu godinu za redom daje Mato Bubaš. Uz još trojicu biciklista prijeći će 460 km dug biciklistički maraton od Voćina do Knina. I to sve kako bi odali počast svim hrvatskim braniteljima. Sam naziv kaže Oluja od Voćina do Knina, što govori da smo danas krenuli iz stradalničke općine Voćin i da nam je krajnji cilj Knin, odnosno tvrđava, gdje ćemo znači, staviti točku na i ove naše vožnje. A točku na i ovogodišnjem biciklističkom maratonu daje i Pavo Tutenov, koji također svake godine ponosno sudjeluje na obilježavanju ovog, kako kažem, veličanstvenog događaja. Krenuli se prve, druge, treće, četvrte i tako i ove pete, jel? Nadamo se da će biti tako i na godinu. Motiv nam je naravno svima poznat, volja postoji, srce, želja, nogice će izdržati, bicikli su dobri, tako da nadam se da će biti kao i prijašnje godine sve u redu. Na putu od Voćina do Knina bicikliste čeka vožnja u 3 etape i ističu nimalo jednostavna staza. U svemu tome pomoći i pratnju imat će u Virovitičko-podravskoj HVIDRA, koja je jedan od organizatora. U sklopu današnje etape odali su počast poginulim braniteljima u Voćinu, Slatini i Virovitici. Prvi dan nam je cilj doći do znači, Voćin, Slatina, Virovitica, Petrinja. Ondje smo od strane MORH-a osigurali smještaj. Zatim Petrinja, Korenica, Korenica, Knin, Petak. Peti je to biciklistički maraton za ove veterane, branitelje i rekreativce kojim odaju počast svim hrvatskim braniteljima. Nadaju se, kako kažu, da će se ova tradicija nastaviti i u budućnosti, a podršku ističu imaju od brojnih građana. Krenuli smo tu prvu godinu i onda znači, idemo dokle god možemo. To je ono što ja uvijek kažem, taj neki hrvatski braniteljski inat koji nas tjera da evociramo uspomene znači, u ovo turbulentna vremena gdje se povijest zaboravlja. Mi na ovaj specifičan način, znači ovom vožnjom, dajemo jedan značaj svemu tome, ne samo obljetnici, već i svim našim prijateljima koji su dali svoje živote, i policajcima, i hrvatskim vojnicima koji su, eto, nažalost, poginuli, ali su ostavili evo nama u zalog da ih se prisjećamo. Reakcije su pozitivne, naravno, svi znamo šta je značila nama i bivšim hrvatskim braniteljima koji smo bili u sastavu naših brigada i naravno cijelom našem hrvatskom puku šta je značila veličanstvena pobjeda policije i vojske. A veličanstven je i osjećaj ističu kad nakon 460 prijećenih kilometara sretno stignu nam svoje odredište. Uzeti hrvatsku zastavu, poslikati se svojim prijateljima, samo onaj proliveni znoj, samo onaj umor, svi oni grčevi, sve to zaboravlja, iako ono trenutku pomisliš, e, ovo mi je zadnja godina. Međutim, nakon svega ovoga točka na je tvrđava u Kninu, opet zagrljeni, umorni, iscrpljeni, ali on opet vjera i nada da će biti opet na godinu sve dobro i da ćemo ponovo doći. Kad dođemo, podignemo ponosno bicikle, to je nešto ponosno, jel? Veće časti i ponosa nego to napraviti. Osim obilježavanja vojno-redarstvene operacije Oluja, sudionici ovog biciklističkog maratona tradicionalno sudjeluju i na brojnim drugim događanjima, na kojim odaju počast svim poginulim hrvatskim braniteljima.
počinjemo sa Bljeskom, zatim tu je Brusnik, Okučani, Vukovar, znači sve događa, Bilje, gdje god je bilo neki događaj koji se veže za pogibiju hrvatskih branitelja i policije u Domovinskom ratu, mi si dajemo truda da sjedemo na bicikle, odemo tamo i dajemo još jedan značaj stradanju hrvatskog naroda. Na ovaj će način četvorica virovitičko-podravskih veterana, branitelja i rekreativaca obilježiti Oluju, najveću akciju u Domovinskom ratu čijom je uspješnom provedbom oslobođeno gotovo 10.500 četvornih kilometara okupiranog područja Hrvatske. Grad Virovitica uskoro slavi svoj dan. Bliži se Rokovo, jedna od najvećih manifestacija na području kontinentalne Hrvatske. Već tradicionalno okuplja sve dobne skupine, a godišnje ga posjeti više od 100.000 ljudi iz raznih dijelova Hrvatske, pa i šire. Kako bi ta brojka bila još veća, Hrvatske željeznice svim putnicima, posjetiteljima ove manifestacije odobravaju popust u visini od 40% od redovne prijevozne cijene u drugom razredu svih vrsta vlakova. Popust se može koristiti u razdoblju od 12. do 17. kolovoza isključivo za kupnju povratnih prijevoznih karata i svih kolodvora na HŽ-ovim prugama do kolodvora Virovitice i natrag. Važno je napomenuti i da se popustom u navedene dane mogu koristiti i slovenski državljani za dvosmjerna putovanja s područja svih kolodvora slovenskih željeznica do Virovitice i natrag, a prilikom kupnje povratne prijevozne karte potrebno je naglasiti posjet manifestaciji Rokovom kao svrhu putovanja. Kako bi omogućili posjetiteljima da dolaze ne svojim automobilima da troše, nego smo evo jednostavno do evo dogovora sa Hrvatskim željeznicama, imat ćemo popust na sve karte 40%, će biti jeftinije od redovne karte sa svih kolodvora u Republici Hrvatskoj i Sloveniji. Da naglasim, ko će se voziti prema Virovitici na Rokovo, evo to je još jedna prilika da pozovemo sve one koji gledaju preko putem vas. Znači, ne trebate, sve je besplatno, Virovitici koncerti, sve je besplatno. Ponesite se samo toliko da imate za sladoled, malo za nekako pićence, za sladice, ali ako i nećete pit po kafićima, to možete obaviti u trgovinama. Za sve postoji, za sve uzraste i za sve ljude postoji program i mjesto na kojima se mogu naći. Rokovo program je objavljen, evo, cijene karata i HŽ-u smo se pobrinuli da budu 40% niže. Evo, još jedan put zahvaljujem Hrvatskim željeznicama i to je na način, ne samo pošto populariziramo Rokovo, na neki način evo, da dajemo malo i populariziramo i taj javni prijevoz. Četiri dana i preko 30 izvođača. U kratkim crtama, to je opis glazbenog festivala Ferragosto Jam koji je započeo danas. 13. je to izdanje jedinog takvog ljetnog festivala na području kontinentalne Hrvatske, a prema riječima organizatora i zadnjeg. Otkuda im sve stiže publika, koliko posjetitelja očekuju i što su još pripremili za ovu godinu, doznali smo u razgovoru s Helenom Kezerić, glasnogovornicom festivala. Danas je na Orahovičkom jezeru i službeno započelo 13. izdanje Ferragosto Jama. O detaljima i o onome što nas očekuje kroz iduća 4 dana doznaćemo od Helene Kezerić, glasnogovornice festivala. Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik Plavitelj. Dobar dan, pozdrav svima. Evo, uskoro će početi 13. izdanje Ferragosto Jam festivala, sve ukupno 14. jer smo prošli put imali smanjeni kapacitet zbog onih nesretnih okolnosti koje nećemo više spominjati. Ali evo, veselimo se što smo u punom kapacitetu ove godine, nažalost posljednji put, ali vidjet ćemo šta donosi budućnost. Evo, idemo po redu. Danas je započeo festival 4 dana dobre glazbe. Što očekuje posjetitelje, koja su to glazbena imena ove godine ovdje, koja će se glazbena imena ovdje predstaviti? Pa, posjetitelji mogu očekivati glazbeni program na dvije pozornice koje će biti smješten jedna pored druge. Glazbeni program se neće preklapati, tako da kad na jednoj pozornici glazba završi, na drugoj će početi. A ugostit ćemo 35 imena sa domaće i regionalne scene. Neka od zvučnijih imena su Krank Švester, Vesna Pisarović, Mile Kekin, bit će tu i Hilson Mandela, Debeli predsjednik i evo, važniji akteri domaće regionalne scene, kantautorske i bendovi. Biće svega pomalo.
Od kuda sve zapravo dolaze posjetitelji i koliko ih očekujete ove godine? Pa ja mislim da najviše posjetitelja dolazi zapravo iz ovih lokalnih okolnih mjesta, oni su naša fan baza najglasnija, ali i Zagreba poteže velik broj ekipe, ali vjerujemo da će biti tu i posjetitelja iz Bosne, Srbije, Slovenije, znači regija, pa nadamo se možda i neki turisti sa daljih adresa zalutaju na Ferragosto ili dođu ciljano. Evo, drago nam je ugostiti iz svih mjesta posjetitelje tko god dolazi ovdje. Neki okvirni broj, kako se to kretalo prošlih, odnosno prijašnjih godina? Pa, Ferragosto je u svakom slučaju bilježio porast posjetitelja sa svakim novim izdanjem. Iznimno prošli Ferragosto je bio u smanjenom kapacitetu zbog okolnosti koje su bile takve zbog COVID-a, a ove godine jednostavno nismo se više ni vodili za nekakvim predviđanjima. Evo, tko god dođe, drago nam je da dođe da podijeli ovu veselu atmosferu s nama prilikom posljednjeg održavanja festivala. Pa evo, bit će ljudi, već smo čuli jučer veselo tijekom cijele večeri, pa vjerujem da će biti dosta posjetitelja. Evo, već ste malo prije sami spomenuli, navodno posljednje izdanje Ferragosto Jama, možda nešto detaljnije malo o tome. Pa evo, trenutno je informacija službena takva da je ovo posljednje izdanje festivala i zbog ovih radova koji se događaju na jezeru jednostavno ne možemo održati festival onako kako bi mi htjeli. Imali smo brojne planove, ali nažalost nismo uspjeli realizirati jer nas je dočekalo stanje kakvo je. Ne bismo željeli seliti festival na drugu lokaciju jer to jednostavno nije to. Ferragosto je ovdje, uz jezero, u Orahovici, a sve drugo što bi se događalo na nekoj drugoj lokaciji bi bilo neki drugi festival. Kako, evo, jako smo vezani uz Ferragosto i volimo ga, odlučili smo u nekakvom veselom tonu zaključiti ovu priču, a sad nada je uvijek tu. Vidjet ćemo što će biti u budućnosti. Koliko je on važan za promociju Orahovice, ali i jezera i sve ovo što zapravo okružuje Ferragosto? Pa moj dojam je da je vrlo važan i ne samo za grad Orahovicu nego i za cijelu regiju. Jer u regiji u ljetnim mjesecima ima svega nekoliko glazbenih festivala, a nekako Ferragosto je tu, pa recimo u prvim redovima što se tiče ponude, pa i važnosti za domaću glazbenu scenu isto tako, a i regionalnu. Jer ipak smo se trudili kroz godine promovirati neka imena koja smo mi prepoznali da bi mogla ostaviti neki veći trag na sceni, a opet smo se trudili i držati korak sa aktualnim imenima koja su isto popularna i važna i kvalitetna. Tako da, važnost je velika i žao nam je evo što nekako tu završavamo priču, ali možda se nekakav novi projekt u budućnosti pokaže kao nešto kroz što ćemo moći nastaviti tu priču, a i Dostava zvuka kao label nastavlja svojim aktivnostima, promocijom svojih izvođača, bit će tu i nekakvih koncerata u budućnosti, tako da ostajemo aktivni, pa evo, vidjet ćemo kako će vrijeme dalje prilike otvoriti. Hvala vam na razgovor i informaciju. Hvala vama, pozdrav. I na kraju dnevnika preostaje nam vidjeti vremensku prognozu. Sutra pretežno sunčano i vruće, uz dnevni razvoj oblaka moguće pokoj i popodnevni lokalni pljusak, uglavnom u Gorju i Istri. Vjetar će biti slab i umjeren jugozapadnim, u višim predjelima i jak, a na Jadranu umjeren do jak južni i jugo. Najniža temperatura zraka bit će od 17 do 20, na Jadranu 22 do 26, a najviše dnevna bit će između 29 i 34 Celzijeva stupnja. Uz prevladavajuće stabilne atmosferske uvjete na području većeg dijela zemlje biometeorološke prilike će biti povoljne, veći dio dana bit će sunčano, što će pozitivno djelovati na raspoloženje meteoropata i zdravstveno stanje kroničnih bolesnika. U najtopljem dijelu dana u većini krajeva će biti vrlo vruće, pa se savjetuje izbjegavanje suvišnih napora i prekomjerno izlaganje štetnom sunčevom zračenju. Uz laganu prehranu, dovoljno tekućine i zaštitu od UV zračenja, ne očekuju se pojačane zdravstvene tegobe. U petak stiže na oblačenje s kišom koja će mjestimice biti obilna i praćena grmljavinom. U noći na subotu kiša će zahvatiti i istok te jug Hrvatske. Moguće je i grmljavinsko nevrijeme te nevere na moru.
Postupno smirivanje očekuje se u drugom dijelu subote, no povremeni pljuskovi vjerojatni su i u nedjelju. U unutrašnjosti će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar krajem vikenda oslabiti. Na moru će nakon umjerenog i jakog juga u subotu zapuhati sjeverozapadnjak te slabiti. Temperatura zraka za vikend bit će osjetno niža. Vremenskom prognozom stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. S vama smo ponovno sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, srdačan pozdrav!